Pravu na đačku stipendiju, pored ostalih odličnih osnovaca i srednjoškolaca, ostvario je i Nikola Jelić iz Obližnje Žarkovine. Nikola je učenik trećeg razreda mehatronike. Naglašava da mu stipendija puno znači i da ga motiviše da bude još bolji učenik. Ovo mi je već treća godina da primam ovu stipendiju i nadam se da će dobiti nagodno. I želim da se zahvalim ovim znači, načelniku i opštini što sam nam mogući jer ovo znači dosta ne samo meni već i ostalim učenicima i da nas motiviša nastavimo sa ovakvim učenjem. Ugovor o stipendiranju potpisao je Radovan Bubić, učenik četvrtog razreda mašinskih tehničara. Ja sam već drugu godinu dobitnik ove stipendije i ona mi dosta znači u na, narednom ovaj, periodu, jer predstavljam neki na neki način posticaj za dalje školovanje, za fakultet i sigurno da će mi pomoći dosta ovaj, na, na tom planu. Odluka o stipendiranju učenika donesena je u novembru 2017. godine i kako u nadležnom opštinskom odjeljenju ističu pokazala se kao izuzetan potez pravo na stipendiju imaju osnovci dobitnici vukove diplome i odlični srednjoškolci ove godine ih je ukupno 42. pravo na stipendiju za vukovce iz osnovne škole steklo je dvadeset jedan učenik i plus 21 jedan učenik koji je nastavio da bilježi odličan rezultat i u srednjoj školi, znači da ima prosjek 5-0, znači apsolutno sve petice. I ja sam, evo, zadovoljan kad sam vidio da je takvih 42 učenika danas bilo prisutno. Đačka stipendija dodjeljuje se jednokratno u iznosu od 200 konvertibilnih maraka za Vukovce iz osnovne škole i 400 maraka za srednjoškolce od Likaše ovo je odličan način u stvari da nagradimo one koji žude za znanjem, a samo znanje i stručnost i struka može da e, pomogne da Republika Srpska, opština Tesić u kojoj živimo, e, konačno krene pravim putem. Ovi mladi ljudi, jako ih lijepo vidjeti, e, i njihov entuzijazam i želju i trud i napor i to svakako treba biti nagrađeno. Osim stipendiranja učenika, opština Teslić redovno financira i uspješne studente, njih oko 300 svake godine. Ukupno za ovu namjenu iz budžeta se izdvaja blizu 300.000 konvertibilnih maraka.